Mi smo kontaktirali naše kolege u Maglaju koje smo zamolili da nam kažu što je to najpotrebnije njima da ne bismo mi ovdje skupljali nepotrebne stvari. Oni su nam kazali da su to lopate, čizme, metle i rukavice. I zato smo mi zamolili naše džematlije, naš narod ovdje na području općine Livno da u Međuljske islamske zajednice Livno donose isključivo te stvari koje smo nabrojali i koje su potrebne narodu u Maglaju.